Marija Valtorta, sedmo poglavlje Mala Marija s Joakimom i Anom gledam Anu. Od sinoće tako vidim. Sjedi na ulazu u sjenicu i veze. Odjevena je u vrlo jednostavnu široku haljinu boje pjeska, vjerojatno zbog velike vrućine. Na kraju sjenice vide se kosci kako kose travu, ali to neće biti sjeno prve košnje, jer grožđe je već gotovo zlatne boje a veliko stablo jabuke među tamnim lišćem pokazuje svoje plodove koji kao da su od sjajnog žutog i crvenog voska. Žitno polje je sada strnište na kojem se poput plamića kanjišu makovi i zvijezdasti različci plavi poput neba na istoku. Malena Marija izlazi iz sjenice. Već je okretna i samostalna. Njezini kratki koraci su sigurni i bijele joj se sandalice ne spotiču o kamenčiće. Njezin ljubki hod već nalikuje na njihanje golubice. Sva je u bijelom, poput malene golubice, u bijeloj lanenoj haljini koja joj seže do listova. Ta široka haljina oko vrata nabrana je plavom vrpcom, a ispod kratkih rukava vire ružičaste, debeljuškaste podlaktice. Izgleda poput malog anđela. Kosa joj je svilenkasta i boje meda, ne jako kovrčava, nego ljupkova lovita na krajevima. Oči su joj nebeski plave, a maleno lice ružičasto i nasmiješeno. Povjetarac prodire kroz široke rukave i na ramenima je nadima lanenu haljinu i dajo joj izgled anđelčića koji širi krila da poleti. U rukama nosi makove, različke i drugo poljsko cvijeće kojem ne znam ime. Hoda i kad je blizu majke potrči, veselovičući, te se poput golubičice u letu zaustavi na majčinim koljenima koja su se malo raširila da je prime. Ana odloži vezivo da se divojčica ne ubode i raširi ruke da je zagrli. Mama! Mala je golubica cijela u gnjezdu majčinih koljena. Nogicama dodiruje nisku travu i skriva lice u majčinom krilu, pa joj se vidi samo zlatna kosa na zatiljku nad kojim se Ana saginje da ga s ljubavlju poljubi. Zatim podiže glavu i pruža majci cvijeće. Sve ih daje mami i o svakom cvijetu ispriča priču koju je izmislila. Ovaj plavi velik, to je zvijezda koja je sišla s neba da donese gospodinov poljubac moje mami. Evo, poljubi taj nebeski cvijet ovdje, u srce, i vidjet ćeš da ima okus po pogu. A ovaj drugi, koji je svjetlije plav, poput tatinih horčiju, napisao je na svojim listićima da gospodin jako voli tatu, jer je dobar. A ovaj sičušni, jedini koji sam našla, njeg je gospodin stvorio da kaže Mariji da je voli. A ovi crveni, znali mama što su. To su komadići odjeće kralja Davida, umrljani krvlju Izraelovih neprijatelja i posijani na bojištima i poljima pobjede. Iznikli su od tih komadića junačke kraljevske odjeće, poderane u borbi za gospodina. Međutim, ovaj bijeli ljubki koji izgleda kao da je načinjen od sedam svilenih i mirisnih kaležića što gledaju prema nebu, i koji se je rodio ondje kraj izvora. Tata ga je uprao među trnjem. Načinjen je od odjeće kralja Salomona. Nosio je onog mjeseca kad se rodila njegova unučica prije toliko godina. O, koliko, koliko godina prije. Kad je hodao usred mnoštva Izraelaca ispred Arke i Tabernakula u sjaju svoje odjeće kliktao je zbog oblaka koji se vratio da zaokruži njegovu slavu i pjevao je svečanu pjesmu i molitvu svoje radosti. Želim uvijek biti poput ovog cvijeta i poput mudrog kralja želim cijeli život pred tabernakulom pjevati hvalo i molitve. Zaključuju mala usta Marina. Radosti moja, kako znaš sve te svete stvari? Tko ti ih govori? Tvoj otac? Ne, ne znam tko. Mislim da sam ih uvijek znala. Možda mi netko govori, a ja ga ne vidim. Možda jedan od anđela koje Bog šalja da govore dobrim ljudima. Mama, hoćeš li mi još o njima pričati? O, kćeri moja, o čemu želiš da ti pričam? Marija razmišlja, ozbiljna i sabrana. Izraz njezinog lica trebalo bi ovjekovječiti u portretu. Dok razmišlja o povijesti Izraela, sjene njezinih misli održavaju se na njezinom djetinjem licu. osmjesi, i uzdisaji. Sunce i oblaci. Zatim izabire. Opet o Gabrielu, kad je Danielu govorio o Kristu, o Pomazaniku. I sluša je zatvorenih očiju, ponavljajući potiho riječi koje joj majka govori, da ih bolje zapamti. Kad Ana završi, pita. Koliko ćemo još čekati Emanuela? Trideseta godina, mila moja. Toliko još, a ja ću biti u hramu. Reci mi, kad bih se jako puno molila, danju i noću, noću i danju, i kad bih htjela cijeli život biti samo požija za tu svrhu, bili mi vječni otac udjelio milost i poslao prije mesiju svome narodu. Ne znam, mila moja. Prorok kaže 71. Vjerujem da proročanstvo ne griješi. Ali gospodin je tako dobar. Požuri se dodati kad ugleda suze na svjetlim trepavicama svog djeteta. Gospodin je tako dobar da vjerujem da budeš li se mnogo, mnogo molila on će čuti tvoju molitvu. Smješak se ponovno pojavljuje na njezinom malom licu koje je podigla prema majci. Na sunčevim zrakama što prolaze kroz grane loze, njezine suze blistaju poput rose na tankim vlatima planinske biljčice. Onda ću se moliti i radi toga ću djevica. Ali Znaš li što to znači? To znači ne poznavati ljubav čovjeka, nego samo Boga. To znači nemati drugih misli osim o gospodinu. Znači ostati djete u tijelu i anđe u srcu. Znači imati oči samo da gledaju Boga uši samo da ga slušaju, usta da ga hvale, ruke da mu prinose žrtve, noge da ga hitro slijede, te srce i život da mu se daju. Blažena ti, ali onda nećeš nikada imati djece, a toliko voliš dječicu jagence i grličice, znaš li to? Djetešce majci poput malog kovrčavog janjeta, poput golubića sa svilenim perijem i koraljnim ustima koje možeš ljubiti, cilivati i slušati kako ti govore Mama, ništa za to, ja ću biti Božja, molit ću se u hramu i možda ću jednog dana vidjeti Emanuela. Djevica koja će mu biti majka, kako kaže veliki prorok, mora da je već rođena i mora da je u hramu. Ja ću biti družica i sluškinja. O da, kad bih je mogla Božim svjetlom prepoznati, htjela bih joj služiti, njoj blaženoj, poslije bi mi donijela sina. Povela bi me svome sinu, te bih i njemu služila. Samisli, mama, služiti mesi. Mariju je obuzela ta misao koja je istovremeno nadahnjuje i čini poniznom. S ručicama prekriženima na prsima i pognutom glavicom rumenom od uzbuđenja, izgleda poput djetinje verzije na koje sam vidjela. Zatim nastavi. Ali hoće li mi kralj Izraela, pomazanik Boži, dopustiti da mu služim? Ne sumnjaju to. Zar kralj Salomo ne kaže ima šestdeset kraljica, osamdeset inoča i djevojaka bez broja. Vidiš da će u kraljevskoj palači biti bez mladih djevica koje će služiti gospodinu. Ho, vidiš li onda da moram biti djevica? Moram! Ako želi da mu majka bude djevica, to znači da nada sve voli djevičanstvo. Hoću da me ljubi, mene svoju službenicu zbog djevičanstva što će me učiniti pomalo sličnom njegovoj ljubljenoj majici. To hoću. Htjela bih biti i grešnica. Velika grešnica kad se ne bih bojala da ne uvritim gospodina. Reci mi mama, je li moguće biti grešnik iz ljubavi prema Bogu? A što to govoriš, zlato? Ne razumijem te. Hoću reći, mogu li griješiti kako bi me mogao ljubiti Bog koji postaje spasitelj? Spašava se onoga koji je izgubljen, zar ne? Ja bih htjela da me spasitelj spasi, da iskusim pogled njegove ljubavi. Zato bih htjela griješiti, ali ne činiti grijeha koji mu se gadi. Kako me može spasiti ako nisam iskupljena? Ana je zbunjena. Ne zna više što da kaže. Joakim joj dolazi u pomoć. Približio im se, hodajući nečujno po travi iza niske živice od vinove loze. On te je unaprijed spasio jer zna da ga ljubiš i da želiš ljubiti samo njega. Zato si ti već otkupljena i možeš biti djevica kako želiš, reče Joakim. Zaista, oče moj! Marija mu se stisne uz koljena i gleda ga bistrim, plavim očima, koje su tako nalik njegovima i tako sretne zbog ove nade koju joj je otac dao. Zaista! ljubavi mala. Gledaj, upravo sam ti donio ovog vrapčića što je u svom prvom letu sletio blizu izvora. Mogao sam ga ostaviti ondje, ali njegova slabašna krila nisu imala snage ponovno poletjeti, a njegove sičušne nožice nisu se mogle držati na skliskom mahovinom obraslom kamenu. Pao bi u vodu, nisam čekao da se to dogodi. Uzeo sam ga i dajem ga tebi. Učini s njim što želiš. Činjenica je da je spašen prije nego što je pao u pogibelj. Bog je isto tako učinio s tobom. Sad mi reci Mario, jesam li ljubio vrapčića više time što sam ga unaprijed spasio? Ili bih ga ljubio više da sam ga spasio poslije? Sada si ga ljubio jer nisi dopustio da strada u hladnoj vodi. I Bog je tebe ljubio više jer te spasio prije nego što bi sagriješila. I ja ću njega čitavim bićem ljubiti. Čitavim bićem. Lijepi moj Frapčiću ja sam poput tebe. Gospodin nas je jednako ljubio jer nas je spasio. Hraniti ću te i onda ću te pustiti. I ti ćeš u krošnjama, a ja u hramu pjevati pohvale Bogu. I govorit ćemo, pošalji, pošalji svoga obećanog onima koji ga očekuju. O, tata, kada ćeš me odvesti u hram? Uskoro uskoro seru moj. Ali zar ti nije žao ostaviti svoga oca? Jest, jako, ali ti ćeš doći. A i onako, kad ne bi boljelo, kako bi to bila žrtva? A hoćeš li nas se sjećati? Uvijek, nakon molitve za Emanuela, molit ću se za vas, da vam Bog da radost i dug život, sve do dana kad će biti spasitelj. Onda ću ga zamoliti da vas uzme i povede u nebeski Jeruzalem. Viđenje završava s Marijom u očevom čvrstom zagrljaju.